Bog svima. Danas ćemo malo meditirati. Pa evo pozivam vas da pronađete neko lijepo za sebe mjesto, udobno, mirno, gdje vas niko neće ometati. Da lijepo sjednite, tako da vam je udobno. Ne bi bilo loše da malo ispravite svoju kralježnicu, da možete duboko prisutno disati. U ovoj meditaciji zamolit ćemo pomoć, podršku naših anđela, prije svega našeg anđela čuvara. Nadam se da ste spremni. Idemo lijepo opušteno, zatvorite svoje oči. Prvo ćemo svi zajedno, tiho, u sebi, zamolite sve one anđele, arhanđele, svo duhovno vodstvo koje nam je u ovom trenutku milošću Božjom dostupno. Neka svi dođu. Neka nam pomognu u ovoj meditaciji. I neka sve bude s Božjim blagoslovom za najviše dobro svih. Hvala, hvala, hvala. I sada još zamolite svog anđela čuvara da vam pomogne da svaki vaš udah i izdah proširi vaše postojanje. Neka svaki udah i izdah neka vam pomogne opustiti svoje biće na svim razinama. Dopustite si sada zamisliti, osjetiti, vidjeti kako se iznad vaše glave jedno 200-300 metara u visini otvara izvor svjetlosti. Ta prekrasna, živa, snažna svjetlost spustit će se na vašu glavu. A vi dopustite ovoj svjetlosti da ispuni cijelo vaše biće. Zamolite ovu svjetlost da ispuni vaše oči, uši, vašu čeljust, cijelu vašu glavu u potpunosti. Zamolite svjetlost, neka teče, neka ide dalje. Neka ispuni vaš vrat, ramena, vaše ruke, prste. Zamolite svjetlost, neka teče, neka ispuni vaša prsa, leđa, trbuh. Svjetlost će to odmah učiniti. Neka svjetlost, neka ide dalje, zamolite ju. Neka prođe baš u pozadinu, noge, stopala. Zamolite svjetlost da ide još dalje. Neka svjetlost iz vaših stopala, neka se spusti u zemlju. Duboko, duboko, u samo središte zemlje. Svjetlost će to odmah učiniti. Ovdje, u središtu zemlje, nalazi se
nova svjetlost. Svjetlost Majke Zemlje. Ljubav, prekrasna stvaralačka sila. Dok ste ovako povezani sa središtom Zemlje, pošaljite ljubav, zahvalnost Majci Zemlji. Hvala ti. Volim te. Dok god ste ovdje na Zemlji, dopustite si tu povezanost s Majkom Zemljom. Ona vam je posudila ovo tijelo za život na Zemlji. I zato hvala. I sada zamolite tu svjetlost iz središta Zemlje da uđe u vaše tijelo. Udahnite ju. Ta svjetlost ući će u vaše srce. Prekrasna, živa, snažna svjetlost. Sada je u vašem srcu. Spoj neba i zemlje u vašem srcu. Zamolite sada ovu svjetlost. Neka se širi, neka se svjetlost iz vašeg srca proširi u svim smjerovima. Neka ispuni svaku stanicu vašeg tijela. Prekrasna, snažna svjetlost širi se u vama. Širi se i oko vas, zamolite ju, neka se širi u svim smjerovima, neka ispuni cijeli prostor. I neka se širi još dalje, preko granica ovih zidova. Neka se širi cijelim gradom. Prekrasna, živa, snažna svjetlost. Samo ju zamolite. Neka se širi još. Cijelom državom. Cijelim kontinentom. Cijelom zemljom. Neka se proširi preko granica ove zemlje u svemir. Pustite se osjetiti to širenje. Vi jeste svjetlost. Prekrasna lampa ovog svemira. Svjetlite. Iza vaših leđa, vaš anđeo čuvar. Dopustite si sada, tiho u sebi, zamoliti svog anđela čuvara da vam se približi do kraja u potpunosti. Zamolite svog anđela da vas zagrli.
možete ga zamoliti da vam da neki znak da je tu s vama, da vas dodirne. Zamolite svog anđela da vam šapne svoje ime. Imajte povjerenja. Dok ste ovako povezani sa svojim anđelom, zamolite ga da vam šapne, da neki savjet, vođstvo, bilo kroz misao, osjećaj, unutarnje znanje. I samo zahvalite. Zahvalite svom anđelu čuvaru što je s vama, što vas čuva. I ne zaboravite, ne postoji ništa premalo, niti preveliko za vaše anđele. Zamolite svog anđela da vam pomogne održati vaše biće snažnim. Neka svjetlost u vama bude živa, snažna, široka, iscjeljujuća za vas i sve oko vas. Hvala anđelu čuvaru. Hvala svim anđelima koji su tu. Hvala svom duhovnom vođstvu. I hvala Bogu, svemiru, za ljubav, milost, blagoslov. Hvala, hvala, hvala. I samo se polako, onim tempom koji vama odgovara, vratite u svoje tijelo, u svoj prostor. I polako otvorite oči. Hvala vam što ste sudjelovali u ovoj meditaciji. I neka se kiša blagoslova spusti na vas, u vas, oko vas, vaš život. Hvala, hvala, hvala.